promijeniti lanac na njoj, okrenuti tu vodilicu, ponovo staviti detu nazad i zašarafiti. Priprema pile, a nakon toga i rušenje. Podrezuje na drugu stranu. Samo je dio ovo vještina koje su pokazali natjecatelji na šumarskom natjecanju. Imali smo ovdje natjecanje za profesionalce u prepiljivanju trupaca, znači obaranje na balon sjekirom, obaranje na balon motornom pilom te okretanje vodilice. Tu su sudjelovali profesionalci koji su predstavljali slavonske uprave šuma, te jedno natjecanje bilo unutar naše uprave šuma, natjecale su se šumarije. Šumarske vještine imali su priliku pokazati i amateri u posebnom natjecanju. Natjecanje u prepiljivanju trupca dvoručnom pilom, takozvanom amerikankom, i to je bilo vrlo atraktivno i tu smo animirali publiku i bilo je prekrasno. Loše vrijeme šumarima nije smetalo, oni su na to navikli, no nije niti posjetiteljima koji su unatoč lošem vremenu u velikom broju proteklog vikenda pohodili dane slavonske šume u Našicama. Festival je uvijek prilika da se pokaže gostima i prijateljima grada, naravno i Našićanima na koji naši Našićani vole šumu, žive i rade u šumi, s obzirom da imamo upravo šuma podružnicu Našice. Evo, to je bila prilika ponovno evo, na 24. festivalu prikazati vještine šumarskih radnika sjekača, slavonskih podružnica. I ovaj put šumari su pokazali da su im vještine na zavidnom nivou. Normalno da tu moraju biti najsposobniji, najspremniji ljudi za rad u šumi. Oni su to pokazali i ove godine, evo, bez obzira na vremenske uvjete, jer šumarski radnici su navikli na sve uvjete. Bez obzira da li se radi o snijegu, kiši, vrućini, hladnoći, insektima, komarcima, bilo šta što ih smeta, oni su navikli. Rad u šumi je tvornica pod vedrim nebom. Šumarsko natjecanje bilo je samo dio ovog festivala. Jedna od najvećih, najvažnijih manifestacija u gradu, festival Dani Slavonske šume, gdje promoviramo zvanje šumara, prikazuju se vještine sjekača, šumskih radnika, ali i naših obrtnika, znači gospodarski sajam koji nam je od izuzetne važnosti. Ujedno promoviramo i naš Perivoj, naše dvorce, znači jednu u biti turističku priču. A jedan od važnih aduta našičkog turizma je svakako i Slavonska šuma.